zadnja vijest. U 57. godini u Beogradu iznenada je preminuo novinar, televizijski urednik Siniša Svilan. Karijeru je započeo na Radiju 101, s kojeg dolazi na Hrvatsku radio televiziju, gdje je surađivao u emisijama Dobro jutro Hrvatska i Latinica. Najzapamćeniji će ostati po autorskoj emisiji Glamour Cafe, u kojoj je po prvi put otvarao teme iz svijeta showbiza na zabavan i duhovit način. I ne zaboravite, ove priče ne...